Kad bi znao pričati ove ziti, ove boje, šta je tu bilo, joj, meni. Ali bi svašta čuli. Kad sam rođen, ne znam. Gdje sam rođen, ne znam. Kao što ne znam ko su mi roditelji. Snijeg je bio svuda okolo. Najčešće je bio snijeg. Prosto nevjerovatno da je na ovom mjestu izraslo toliko drveća.